Katalonija je u mnogim detaljima poput Hrvatske, pogotovo kad je riječ o dobroj hrani i vinu i slikovitim cestama za užitak u vožnji. A upravo tamo nam je predstavljen najnoviji Seatov model. Tarraco je najnoviji i najveći Seatov model. Premijerno je predstavljen u rujnu na salonu automobila u Parizu, a mi smo sada u zaleđu Barcelone gdje ga imamo priliku prvi puta i isprobati. Riječ je o velikom SUV-u C segmenta kojem su najbliži korporacijski rođaci Škoda Kodiaq i Volkswagen Tiguan Allspace. Ofenziva su ovaj krenula sa dolaskom Ateke na tržište, nakon toga je slijedila Arona, evo sad nam dolazi novi Tarraco. Mi smo, moram priznati, evo, pratimo ovaj globalni rast prodaje Seata, znači globalno je 13,8% rast Seata, dok je u Hrvatskoj rasti 14%, znači nešto više nego sami globalni rast. Tarraco je dizajniran i razvijen u Martorellu, ali proizvodi se u Volkswagenovoj tvornici u Wolfsburgu. Krasi ga novi obiteljski dizajn, iako tu su prepoznatljiva svjetla s LED tehnologijom, a ljudi Seata nam kažu da se tu može vidjeti i lice novog Seat Leona koji bi trebao stići sljedeće godine. Straga također prepoznatljivi Seat s karakterističnim oblikom svjetala, a jedan od prepoznatljivih detalja iz Volkswagenove korporacije, koju sada imaju i Porsche i Audi, je i ovaj ovdje element između stražnih svjetala. U oba paketa opreme Style i Excellence serijski opremljen potpunim vanjskim i unutarnjim paketom LED osvjetljenja kao i virtualnim kokpitom. Zašto je dizajn malo drukčiji? Seat Tarraco za nas je prvi znak kako će biti Seat u sljedećih godina. Imali smo mogućnost ovdje sada u toj familiji SUV-a od Arone, Ateke i sada sa Tarracom pokazati evoluciju kada ćemo se ponaći mi u sljedeće 2-3 godine. On je već na prvi pogled impresivan ne samo svojim dizajnom, nego i dimenzijama. Produljen međuosovinski razmak i dodani stražni previs nude prostor za dodatni treći red sjedala. Unutrašnjost nudi suvremeni i atraktivni oblik. Funkcionalnost i kvaliteta uobičajena je za premium vozila kako po pitanju materijala, tako i izrade. Prednja armatura je oblikovana s vodoravnim linijama koje naglašavaju širinu i prostranost interijera. Ispred vozača je digitalni kokpit, a središnji 8-inčni zaslon infotainment sustava postavljen je kao da lebdi i srećom nije utisnut u instrumentnu ploču. On integrira Seatovu Full Link tehnologiju kako bi se u SUV dovele najvažnije informacije i stavile putnicima na dohvat ruke. Novi Seat Tarraco bazira na platformi Volkswagena MQBA Long Wheelbase. To nije samo da su neke metalne, fizičke dijelovi isti kao u drugim autima od Volkswagena, nego isto je elektronika tamo da možemo ponuditi u tom autu najnovije sisteme za asistenciju za kondukciju i u smislu konektiviteta. Otvaranje stražnih vrata je električno, a ukoliko želite, tu je i dodatni treći red sjedala koja se vrlo jednostavno izvuku van. Da bi se postigla sva ta praktičnost, on je straga poput transformera. Ovdje ispod podnice je smještena stražnja polica, a ispod nje još se nalazi rezervni kotač, doduše smanjenih dimenzija, ali ipak puno više koristi od kompleta za krpanje gume. Kad je riječ o pogonskom sklopu, naši domaćini su nam naglasili tri ključne riječi: performanse, učinkovitost i pouzdanost. Svi motori su opremljeni sustavom izravnog ubrizgavanja, turbopunjačem i start-stop tehnologijom. Na ovoj prezentaciji naglasak je stavljen na benzinske motore, 1,5-litreni i 2-litreni turbobenzinski TSI motor. Naravno, tu je i 2-litreni turbodizelski stroj. Pogon može biti na prednje ili na sve kotače, a mjenjači su ručni sa 6 stupnjeva ili automatski DSG. A da nije samo cestovni šminker, uvjerili smo se na off-road poligonu u mjestu Rubio. Drveno-zemljane prepreke, duboka voda, blato, klackalice, sve je prešao bez problema i susprezanja. Kao da je riječ o rasnom 4x4 vozilu, kakva su danas gotovo izumrla vrsta. Ali tamo ga nisu isprobali samo novinari. Kupljen sam. Ja sam kupljen, što se Tarraca tiče. Ne zbog parkura one vožnje gdje je pokazao nemoguće. Znači neke uvjete što stvarno mi je privilegija bila probat, jer sam mislio stvarno da ono neki izazovi što će stvarno auto to izvesti. Da, gore, dole, rupe, nagibi, znači sve apsolutno mu je ono mači kašalj. Već onaj dio kad smo se vozili s lokacije, s aerodroma do lokacije, s lokacije do hotela, malo ona stara nekakva cesta, ono kroz onaj katalonski šarmantni dio, pa dođeš na autocestu, pa staviš tamo nekakvu sportsku vožnju. Dakle, sve auto ima sve, a izvana ono kao jel, već će neko terenac.
Najveći Seat tako nije samo praktično vozilo za svakodnevnu upotrebu, već je on također SUV koji vozaču može osigurati užitak u vožnji i na najduljim relacijama. Kod nas stiže krajem veljače. Očekujemo jako puno od novog modela Taraka kojega smatramo našim flagshipom, najvrednijim modelom marke i očekujemo da će prodaj biti takav.